Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, počinje Dnevnik. Ostanite s nama, evo što danas donosimo. Kada započinje gradnja mosta na Križnici i planira li županija subvencionirati smještaj osobama u domovima za starije i nemoćne, zanimalo je oporbene vijećnike na aktualnom satu sjednice Županijske skupštine. Općina Čačinci započela sa sankcioniranjem vlasnika zapuštenih okućnica. Oni koji svoje okućnice ne dovedu u red, učinit će to općina putem treće osobe, a vlasnicima ispostaviti račun. Uzgoj lavande u Slavoniji. Katica Kristić iz Požeške Koprivnice izrađuje zanimljive i jedinstvene proizvode od tog mirisnog bilja. Gospodarstvo, prometna infrastruktura i socijalna skrb bili su fokus zanimanja oporbenih vijećnika na danas održanoj sjednici Županijske skupštine Virovitičko-podravske županije. Oporba je aktualni sat iskoristila kako bi doznala koje konkretne mjere očekuju gospodarstvo u narednom razdoblju, kada će započeti izgradnja mosta na Križnici, ali i planira li županija subvencionirati smještaj osobama u domovima za starije i nemoćne. Kako pomoći gospodarstvu Virovitičko-podravske županije u narednom razdoblju, ali i što je do sada županija napravila kako bi pomogla cjelokupnom gospodarskom sektoru, zanimalo je na aktualnom satu oporbene vijećnike iz Domovinskog pokreta. Koje su to konkretne mjere i programi koje ćete vući da bismo povećali zaposlenost trenutno u županiji, povećali županijski BDP po kojem smo na zadnjem mjestu, u odnosu na ostale županije, dodatno razvili prerađivačku industriju koja nam odlaskom šećerane znatno pala sa nekih 18 na 12%, kako podići i naprijediti poljoprivredu, ribarstvo i šumarstvo. Spomenuo sam za poljoprivrednike i tehnološko-inovacijski centar i sustave navodnjavanja. Uskoro smo, odnosno negdje prije smo završili i Siranu, odnosno centar za razvoj i istraživanje u mljekarstvu i očekujemo da će uskoro i taj centar proraditi koji će pomoći našim stočarima, našim mljekarima, iako od ideje do realizacije prošlo puno godina. Poduzetnički inkubatori, također još jedan od poduzetničke infrastrukture s kojima pomožemo našim poduzetnicima početnicima da razviju svoje firme, da krenu u poduzetništvo. Evo do sada kroz 4 poduzetnička inkubatora je osnovano otprilike 70 novih tvrtki. Prije 2 mjeseca u Virovitici je potpisan i ugovor za početak radova na gradnji dijela brze ceste od Virovitice do Špišić-Bukovice, a je li taj novac trebao biti utrošen na otvaranje radnih mjesta, bilo je pitanje oporbe. Mislimo da je u dogovoru sa Vladom Republike Hrvatske ovih 182 milijuna kuna trebalo uložiti od otvaranja novih radnih mjesta na prostoru Virovitičko-podravske županije. Po procjeni oko 150 do 200 radnih mjesta, a ovu bi dionicu bilo lako sagraditi čiste savjesti jer ulaganje u zaposlenost je ulaganje u blagostanje i dobrobit Virovitičko-podravske županije njenih žitelja. Što mi ne vidimo što konkretno Virovitičko-podravska županija dobija brzom cestom do Spišić-Bukovice, ali vidimo što dobija sa otvaranjem novih radnih mjesta. Ne financira se ovih 5 km kroz proračun županije, pa da mi to, sad kažemo, nećemo 5 km brze ceste do Špišić-Bukovica, nego ćemo mi to uložiti u gospodarstvo i u zapošljavanje. U šta? Recite mi u šta. Ali na kraju krajeva to nije ni županijski novac, to su novac Hrvatskih cesta i ako ne uloži u našu županiju, uložit će u Splitsko-Dalmatinsku, Varaždinsku ili Međimursku. Neće sigurno dati za neka druga sredstva i za neke druge namjene. Fokus oporbenih vijećnika bilo je i pitanje početka gradnje Križničkog mosta. Kad će početi izgradnja mosta za Križnicu? Nova lokacijska dozvola je ishođena i sad je trenutno u postupku novelacija glavnog projekata, a moram isto reći da se, znači, ne radi samo o jednom projektu, da se radi o 5 projekata. Gdje imate projekt mosta, projekt pristupnih cesta, projekt temeljenja. Što se tiče same izgradnje mosta, ja ne znam da to može županija ili županijska uprava ili općina Pitomača isfinancirati. Prema tome mi ćemo to nominirati negdje na europske natječaje. A jedno od pitanja na aktualnom satu je bilo i planira li županija subvencionirati smještaj osobama u domovima za starije i nemoćne. Da li se na razini županije razmišlja da se subvencionira smještaj starijih i nemoćnih osoba u privatnim domovima? Nije jednostavno napraviti kriterije i sufinancirati, jer vam tu dolazi u pitanje da vi morate doći do njihovih osobnih podataka koji govore o njihovom financijskom stanju. S druge strane,
Svima je jasno da starije i nemoćne osobe po obiteljskom zakonu su dužni sufinancirati, znači njihova djeca, roditelje, djeca, roditelji, djecu. Osim aktualnog sata, vijećnici su na prvoj sjednici novog saziva Županijske skupštine, među ostalim, usvojili i izvješća o radu javnih ustanova s područja te županije. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 110 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a od posljedica te bolesti umrle su još dvije osobe, priopćio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Među 624 aktivna slučaja oboljenja je i 121 pacijent na bolničkom liječenju, od kojih su pak 3 pacijenta na respiratoru. Šesti dan zaredom nema novozaraženih koronavirusom u Virovitičko-podravskoj županiji. U posljednja 24 sata na tom se području testiralo 37 osoba. Na bolničkom liječenju u Virovitičkoj općoj bolnici i dalje su 4 pacijenta. Neuređene i zapuštene okućnice u današnje vrijeme sastavni su dio gotovo svakog naselja u Hrvatskoj. Vlasnici su umrli, nasljednici stanuju u nekom drugom mjestu, a briga o okućnici je zanemarena. Nekoliko desetaka takvih okućnica je i u općini Čačinci. Kako bi stali tome na kraj, ta je općina odlučila posegnuti za sankcijama. Vlasnici će imati mogućnost uređenja okućnice o vlastitom trošku u zadanom roku. Ukoliko ga ne ispoštuju, općina će to učiniti putem treće osobe, a vlasnicima ispostaviti račun. Stanovnici općine Čačinci svjedoče sve većem broju zapuštenih okućnica, čiji vlasnici ondje više ne stanuju. Visoka trava i ruševne kuće sastavni su dio gotovo svake ulice na tom području. Kako bi vlasnike potaknula na uređenje okućnica, općina Čačinci odlučila je provoditi sankcije. Nije nam cilj i namjera da kažnjavamo ljude, nego da ih jednostavno prisilimo da se brinu o svojim nekretninama, jer svjedoci smo zaista, evo, pa čak i u užem središtu Čačinaca, da imamo zaista nekoliko objekata koji svojim stanjem predstavljaju opasnost i po prolaznike, ali naravno predstavljaju opasnost i po susjede i tako dalje. Evo, odlučili smo se zaista za ovu jednu mjeru i mislimo da će ona polučiti rezultat. Nebitno da li su vlasnici u Čačincima ili su oni u Rijeci ili Zagrebu, dužni su se brinuti o svojim nekretninama i mi ćemo ih na taj način pokušati, ako nikako drugačije, prisiliti. Za uređenje i sanaciju okućnice vlasnicima će dati dvotjedni rok. Ta će mjera, nada se načelnik Jurenac, biti dovoljna, bez potrebe za daljnjim težim postupanjima. Naš jedinstveni upravni odjel je izdao dakle 5 rješenja kojima mi, kojim vlasnicima dajemo rok od 15 dana da o vlastitom trošku izvrše dakle uređenje i sanaciju okućnice. Ukoliko to ne izvrše, općina Čačinci učinit će to preko treće osobe, dakle firme koja je ovlaštena za sanaciju i uređenje takvih lokaliteta. Mi ćemo u prvom krugu nastojati riješiti probleme sa onima koje su u najužim središtima naših mjesta općinskih, naravno i u glavnom središtu u Čačincima. Kako bi uživali u ljepoti svakog mjesta u svom sastavu, općina Čačinci u suradnji s tamošnjom turističkom zajednicom provodi i natječaj za izbor najljepše okućnice na tom području. Na taj način potiču mještane na brigu o vlastitoj imovini i, kako kažu, nadaju se da će ta petogodišnja tradicija zaživjeti i da će broj prijavljenih iz godine u godinu rasti. Lavandu povezujemo s morem i obalom, no i Slavonija se već može pohvaliti uspješnim uzgajivačima te mirisne biljke. Među njima je i Katica Kristić, od koje smo saznali što se sve od lavande, ali i drugog ljekovitog bilja može napraviti u srcu Slavonije, u Požeškoj Koprivnici. U Požeškoj Koprivnici najmanju Katice Kristić. Biljke spajaju prirodni sjever i jug. Na gotovo hektar nasada nalazi se sjevernjačka aronija, ali i južnjačka lavanda, smilje, kadulja i brojno drugo ljekovito i ukrasno bilje. Katica priznaje kako je srce ipak naginje više jugu, pa je s lavandom napravila već prepoznat brend kozmetičkih i mirisnih proizvoda. Pa priča s lavandom je počela prije 10 godina i više, još dok sam bila zaposlena. Našla sam na internetu podatak da je lavanda kontinentalna biljka,
a ja sam bila pred odlaskom u mirovinu, imala sam ovo obiteljsko imanje, staro, napušteno, zapušteno i htjela sam si napraviti jednu oazu mira u kojoj će u mirovini uživati. Znači posaditi lavandu, uživati u njezinom mirisu. Priča o lavandi krenula je s otprilike 4000 sadnica i bila je jedina kultura na imanju. No jedna teška kišna godina uništila joj je lavandu, pa su je smanjili na 1000 sadnica i na pola površine posadili aroniju. S novim promjenama došla je i ideja širenja posla s ljekovitim biljem. Pa kad smo smanjili lavandu kao ljekovitu biljku, onda smo ušli da obogatimo našu paletu proizvoda. Ušli smo u preradu, odnosno destilaciju ružmarina, kadulje, mente, smilja, sve tako u nekim manjim količinama. Lavanda je biljka koja zahtjeva puno sunca. Ako je na sunčanom položaju, ona dobro uspijeva i ja sam negdje u literaturi našla podatak da slavonska, odnosno kontinentalna, još bolje miriše zbog bogatijeg tla. Za ovakav posao s lavandom, ističe Katica, ne treba previše prostora, niti neka posebna priprema objekata. Na svome je imanju zapravo napravila samo prenamjenu postojećih prostorija. Mi smo ovdje na tom našem starom seoskom imanju iskoristili sve nekadašnje objekte, stare, mislim nema ih puno, ali su nam dobro došli, recimo kukuruzana u kojoj se nekad sušio, držao kukuruz, mi u njoj sušimo te snopiće lavande koji ćemo koristiti kao suhi cvijet, a ostatak destiliramo. Ide u kazan, znači to je poseban postupak destilacije. Ti kazani imaju, slični su kao za pečenje rakije, ali postupak je malo drugačiji. Ne smije biljka biti u vodi, nego samo vruća para. Treba biti površina vode ispod biljke na rešetki, znači biljka stoji da ju para prožima i iz nje tim postupkom isparavanja vruća para izlučuje te njezine ljekovite sastojke i kroz drugi kotao za hlađenje izlazi tekućina, najprije taj hidrolat, onda ulje ispliva na površinu. Lavanda i ostalo ljekovito bilje gospođe Kristić nalazi se i u dijelu kozmetike poput melema i sapuna, a u želji za novim spoznajama eksperimentira i s likerima i čajevima, u standardne mirisne jastučiće, eterična ulja i hidrolate. Njena vrata otvorena su za sve koji žele posjetiti njen mirisni mali raj, a ideja za širenje u budućnosti ne nedostaje. Upravo takav turizam već dugo njeguju u Italiji i Francuskoj, pa zašto ne pokušati i u lijepoj nam Slavoniji? Slijedi vremenska prognoza. Na Jadranu će sutra prevladavati sunčano, u unutrašnjosti povremeno umjerena naoblaka, a uglavnom u središnjim te osobito istočnim predjelima mjestimice moguća kiša te pljuskovi s grmljavinom koji lokalno mogu biti izraženiji, osobito poslijepodne i navečer. Slab do umjeren jugozapadni vjetar poslijepodne će okrenuti na sjeverni i sjeveroistočni koji će biti prolazno jak. Na Jadranu će puhati umjeren sjeverozapadni i zapadni vjetar, a krajem dana na sjevernom dijelu bura će biti u jačanju. Najniža temperatura bit će od 17 do 23, na Jadranu između 22 i 27, a najviša uglavnom od 30 do 35 Celzijevih stupnjeva. Opasnost od toplinskog vala bit će velika uz Jadran i u unutrašnjosti Dalmacije, a umjerena u ostatku zemlje. Iako će dnevne temperature zraka biti niže u odnosu na prethodni dan, zbog toplih, a ponegdje i vrućih noći, organizam se neće moći odmoriti. Povremene i mjestimične nestabilnosti u atmosferi mogu kod najosjetljivijih meteoropata stvarati određene tegobe. Savjetuje se pridržavanje preporuka o zaštiti od vrućina i zaštita od štetnog UV zračenja pri boravku na otvorenom. Na Jadranu će u naredna tri dana prevladavati pretežno sunčano. U unutrašnjosti za vikend moguća je promjenjiva naoblaka, mjestimice kiša i pljuskovi s grmljavinom. U ponedjeljak će biti većinom sunčano i danju malo toplije. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočni i sjeverni vjetar. Na Jadranu sjeverozapadni te zapadni i jugozapadni, a u subotu na sjevernom dijelu bura, podno velebita i jaka. Na Jadranu će temperatura zraka biti bez veće promjene.
Ovime smo stigli do kraja još jednog dnevnika. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Budite s nama i sutra u isto vrijeme na istome mjestu. Do tada, lijep pozdrav!